Moja djetelna je robno-novčana srećka Lutrije Bosne i Hercegovine, koja u fondu dobitaka, pored novčanih, ima i 50 automobila Volkswagen Polo. Novčani dobitak se ostvaruje ukoliko se nakon skidanja emulzije pojave 3 ista novčana iznosa na 3 zelena lista djeteline. Robni dobitak automobil Polo se ostvaruje ako se po skidanju emulzije sa lista u obliku srca pojavi znak VV. Ja sam Jasmin Ivrišević i dolazim iz Tuzle. Ja sam dobitnik ovog pola. Na srećki moja djetelna Lutrije Bosne i Hercegovine. Bio sam u Srebreniku i ko svaki put kupio sam 2 srećke, znači moja djetelna. Zagrebuo sam, na jednoj bilo 3 marke, ponovio sam i pojavio se taj čuveni znak www Polo. U tom trenutku nisam ni ja sam vjerovao i onda sam pozvao roditelje, pozvao prijatelje. Stvarno niko nije vjerovao, ali tu sam, znači vidi se da sam ga dobio. Ja sam vozač 12 godina, meni je auto neophodno jer stalno vozim i potrebno mi je novo auto, a savršena stvar da sam ga dobio. Sada idem u Srebrenik i prvo ću otići do onih koji mi nisu vjerovali da sam dobio ovo auto. Ovo nije posljednji automobil Polo. Srećka moja djetelina krije još automobila koji čekaju svoje sretne dobitnike.